U novom broju novosti, ponuda koja se odbija. Europski sud za ljudska prava presudio je u korist Fadila Seferovića, koji je nakon gotovo 20 godina života u Hrvatskoj proglašen prijetnjom za nacionalnu sigurnost i protjeran. Kao i nekolicina drugih muškaraca islamske vjeroispovijesti, on tvrdi da je takva odluka donesena nakon što je odbio biti suradnik SOA-e. Najgore tek predstoji. Zahvaljujući Domovinskom pokretu, suverenistima i Mostu, Hrvatska u 23. postala prominentno skupljalište kojekakvih frikova. Gostovali su ljubitelji Franka i Pinochea, susjedi iz Mađarske koji mjerkaju sjever Hrvatske, momci iz Brazila koji bi zabranili pobačaj. Desnica se time približila globalnim političkim trendovima, ali nije zapustila autohtone domaće običaje. U povodu hrvatskog prijevoda memoara Britney Spears Žena u meni. Od Britninog stupanja na pozornicu bila je jasna fiksacija na bijelu djevojčicu na koju se mogu projicirati sve fantazije o ženskosti. Isprva anđelica djevica, onda drolja, kad konačno popizdi zbog pritiska medija, vraća je se na poziciju djeteta i predaje u ruke oca patrijarha. Čitajte novosti.